Slijede nam, poštovana publiko, još dva K1 meča za kraj večerašnjeg eventa. U 11. borbi večeri gledat ćemo K1 borbu s predviđenim trajanjem 3 puta po 3 minute. Sudac u ringu bit će gospodin Hedvig Matić iz Jastrebarskog. U pretposljednjoj borbi večeri po K1 pravilima bore se u crvenome uglu borac iz Poljske, iz Poznanja, također stari i česti gost samoborskih Ultimate Fight Challenge-a, Norbert Karašinović! Thank you.
večeri. Uskoro ćemo joj i službeno proglasiti tko je triumfirao, a učinit će to naravno sudac u ringu Henrik Matić. Čekamo borce da dođu na sredinu ringa. I sudac Matić podignut će ruke pobjedniku u ovoj borbi, koji je pobjedu eto ostvario nokautom. A pobjednik je član kickboxing kluba Arno Zagreb, Matija za sjajnu borbu večeras. Jedan veliki pljesak za njega, poklonite mu to još. Naravno, čestitke i borcu iz Poljske, Norbertu Kanašijeviću,